Evo nas danas ponovno, ovoga puta smo ponovo u javnoj vatrogasnoj postrojbi Vodice i kao što ste vidjeli u prošloj epizodi, ako ste vidjeli, ako niste, pogledajte video od javne vatrogasne postrojbe Vodice, usput se pretplatite na naš kanal. I danas nešto konkretnije o ovome pick-upu. Mi smo nedavno imali jednu epizodu o pick-upovima, pa ko nije pogledao može i to pogledati taj video. I tu smo govorili kakve su sve moguće nadogradnje na njima. I ovo je jedna od interesantnih nadogradnja, pa evo zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Ivica Begić će nam nešto više o ovom vozilu. Ivice, kad ste nabavili ovo vozilo i za što vam služi? Evo, prije svega želim pozdraviti sve, prije svega vatrogaskinje i vatrogasce. Evo, ovo je vozilo, kako ste sami rekli, pick-up jedan, nabavljen je 2017. godine na račun našeg iskustva. Znači, iskustvo nam je reklo, imali smo dosta prometnih nezgoda, znači godišnje je tu oko 20 prometnih nezgoda i trebalo nam je jedno vozilo koje je prilično brzo, znači gdje može stati jedna posada i koje ima vozilo i koje ima sredstva za gašenje i hidraulični alat. I mi smo na osnovu toga i naručili ovakvo vozilo. Za sad smo zadovoljni s tim vozilima. Evo, ja ću vas malo provesti kroz to vozilo, odnosno da vidite što imamo od opreme u njemu sve. Kad je to vozilo nabavljeno? 2017. godine. 2017. Nisam skužio. Dobro, ajmo malo pogledati onda. Evo, može, evo, boksovi su otvorene. Evo, kao što vidite, znači, to je dupla kabina, 3+2 unutra, komplet, znači imamo sve radio vezu i što treba. I tu je prvi boks. Evo prvi boks, kao što vidite, znači pogonska jedinica za hidraulični alat, to je hidraulični alat, znači prvo tu imamo cilindar, imamo ovdje jedne škare, imamo podupirače, nosila, evo jedna naprtnjača tu, ovdje je mini rezač, i ovdje imamo unutra aku bušilicu, ovo su dijelovi, odnosno ti nastavci za tu aku bušilicu, kanta goriva, znači tu nam je isto nastavak za hidrant, vatrogasni aparati za početno gašenje požara. Evo, 200 litara rezervar vode, tu imamo ultra visoki tlak, pompa, imamo kantu s pjenilom, znači možemo ovdje gasiti i sa pjenom. Ovdje su crijeva za hidrauliku i ovdje imamo glass master, odnosno za skidanje vjetrovarnatskog stakla. Dobro, da li na ovome modulu vi možete u isto vrijeme, odnosno možete raditi sa pjenom i sa vodom? Može, tako je. Znači on može raditi i voda i pjena. Ultra visok je tlak, mala je potrošnja vode, a kao što sam rekao, znači bitno nam je kad dođemo na takvu intervenciju, odnosno na prometnu nezgodu, da napravimo odmah i osiguranje, znači da ne bi došlo do zapaljenja ili ako je, ne daj Bože, vozilo već u plamenu, znači da se može s tim pogasiti dok ne dođe navalno vozilo koje ima sve ovo što ima, samo u puno većem obimu što ima ovo vozilo. Možemo dalje. Evo dalje. Evo isto dio hidraulike, znači imamo tu razuporu, dva izolacijska aparata, motorna pila, sredstva za motornu pilu, odnosno gorivo mazivo. Imamo i ovdje, znači isto podupirače, imamo stabilizator, imamo tu čunjeve za ugraditi se, za zaštitu napraviti. I kao što vidite, evo ovdje i za rezervar 200 litara vode. Ono što je specifikacija ovoga vozila, ono što smo mi isto, kažem, to nam je iskustvo reklo, stavili smo u njega, smo ugradili, nisu serijski ugrađeni, znači još jedna dodatna suspenzija na amortizeru i ugrađen je zračni ovjes. Zračni ovjes, to su se vozači malo, s obzirom da je to vozilo koje postiže velike brzine, vozači su se znali žaliti pošto je teret na zadnjoj osovini, da nemaju baš, da ne mogu baš kontrolirati volan i onda smo to ugradili i sad je to vozilo odlično, izvrsno. I sama kabina vozila. Tu na krovu imamo još
Tako je. Na krovu imamo još jedan rasvjetni hidraulični stup. Osim toga, vozilo posjeduje vitlo, znači za izvlačenje koje se nalazi naprijed na vozilu. A vozilo je rađeno u Hrvatskoj? U Ozlju je napravljeno, znači hrvatski proizvod, nadogradnja, tvrtka, ne bi smija reklamirati, tako? Može, hrvatske proizvođače možemo reklamirati sve, besplatno i sve reklamiramo. Možda nam nešto i pošalju, firma se zove Flamifer. Eto, čestitka Flamiferu na vrlo fino i precizno i lijepo uređenom vozilu po zahtjevima samih vatrogasaca. Znači naša kompletna specifikacija, ono što smo, nije im to neko serijsko vozilo da je to u proizvodnji, znači baš ono što smo, i oni isto kad smo mi doveli opremu koju treba unutra staviti u to vozilo, oni su se, njihovi inženjeri su se samo uvatili za glavu i misli su pa di će to stati. A evo, uspjeli su sve to napraviti, tako da prilično smo zadovoljni sa ovim vozilom. Eto, hvala vam još jednom na prezentaciji ovog vozila. Dragi gledatelji, sljedećeg našeg videa, priplatite se na naš kanal, pogledajte naše ostale videe, imamo jedan video o pick-upovima kao što smo spomenuli i video o javnoj vatrogasnoj vodici, javnoj vatrogasnoj postrojbi Vodice, gdje se upravo sad nalazimo, pa pogledajte ta videa, a mi se zahvaljujemo zapovjedniku Ivici Begiću na ovoj prezentaciji. Do sljedećeg videa, ako imate nešto za poručiti našim gledateljima. Evo ništa, još jedan put sve pozdravio, znači prvenstveno vatrogaskinje i vatrogasce i nadam se da će, sezona nam dolazi i nadam se da će imati što manje posla. Eto, hvala i mi se nadamo i želimo što manje posla i što više ovako dobre opreme i nove. Evo, samo bi napomenuo, znači nisam rekao, tu treba prije svega se zahvaliti gradu Vodice koje je ovo vozilo financiralo, znači sve to iz gradskog proračuna. U to vrijeme gradonačelnice, sad gradonačelnik, stvarno imamo izvrsnu suradnju s njima i ja bih želio samo da se tako i nastavi. Odlično. Čestitamo u gradu Vodice na tome da imaju razumijevanja i sluha za vatrogasce i za njihovo opremanje i financiranje. Imaju. Do sljedećeg videa, vidimo se, pozdrav! Hvala, pozdrav svima!